Tam ti je tetka Berka. Znam ja gdje ona, bila sam ja jednom tamo. Vaš HR2. Sa Damirom i Mladem. Kad je tvoj tata umro, tad sam bila kod njega. Nakon što Ivica Todorić jučer na svojem blogu napao Vladu zbog zakona poznatog kao Lex Agrokor i najavio sudske postupke zbog, kako tvrdi, nacionalizacije i otimačine imovine, danas je to komentirao